Liberalna partija Crne Gore o pitanju povjerenja vladi Crne Gore u Skupštini izjasnit će se sutra shodno važećem predizbornom i postizbornom koalicijonom sporazumu, ali i zaključcima sa sjednice predsjedništva i savjeta saopšteno iz te stranke. Ono što je najvažnije, kako poručuju liberali, vjeruju da će prepoznati najbolje interese građana Crne Gore i crnogorskog društva, ali i ono što jeste interes glavnih ciljeva za koje se liberali snažno zalažu u Crnoj Gori.